mladi. Već ste neki došli na molitveni susret mladih ovdje u Međugorju. Nemojte dopustiti da vam to vrijeme samo proleti, da vam i ono na kraju bude ispraznost. A može se i to lako dogoditi onima koji očekuju zabavu sličnu svjetovnim zabavama. Odavde će ispunjen otići samo onaj koji dolazi radi Boga, koji je sa sobom ponio krunicu, Bibliju, te otli u ispraznost, a koliko su bili daleko od Boga. U dodiru sa svetim, ponizna srca, ostavili su svoj stari život i krenuli za Bogom. I upravo je to aktualizacija ovih čitanja i ovoga današnjeg evanđelja. A to i nama pokazuje da nije teško niti nemoguće danas živjeti s Bogom. Stoga napajajmo se na vrelu Božje mudrosti, živimo s Bogom svoj život, a svoje srce uvijek usmjerujmo prema nebeskim radostima. Amen. A sada, braćo i sestre, ispovjedimo svoju vjeru kako su nam je predali sveti oci. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Hrista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena, nestvorena, istovita s Ocem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas, ljudi, i radi našega spasenja sišao s nebesa. Raspet također za nas, pod Poncijem Pilatom mučeni pokopan, i uskrsnuo treći dan po svetom pismu, i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu. I opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovu kraljevstvu neće biti kraja. I u duha svetoga, Gospodina i životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima, i u jednu svetu, katoličku i apostolsku,